Italija, predivna zemlja, jedna od povijesno najljepših i najbogatih na svijetu. Zemlja koja je snagu svog ponosa uspjela se podići iz ratnih ruševina na jednu od najindustrializiranih zemalja svijeta. Danas je izraz Made in Italy postao sinonimom ekskluzivne kvalitete. Napredak ima nažalost u Italiji svoju cijenu koju plaća zagađivanjem i štetama na okolišu. Tu cijenu međutim plaćamo i mi u svakom trenutku našeg života koji je danas postao mnogo komodniji. Ako se hoćemo provesti autom, gledati televiziju, prati rublje i uživati sve prednosti moderne tehnologije, onda moramo udisati, piti, jesti najraznovrsnije otrove. To su otrovi koji štete našem zdravlju i prouzrokuju širenje bolesti koje su nekada bile gotovo nepoznate. Uspjeli smo zagaditi sve, pa čak i elemente bitne za život naše planete. Mada nam tehnologija nudi ogromne blagodati, preskupo plaćamo naš napredak na zdravstvenom planu. Valja osim toga voditi računa da su mnoge stvari koje su do jučer bile dostupne kao luksus samo nekolicini, danas postale potrebne mnogima. Svakodnevno se nalazimo pod pritiskom kako bismo se održali privredno na razini koju zahtijeva napredak. Da li je doista sve to potrebno? Ne, sigurno nije. Bilo bi dovoljno malo više pripaziti na zahtjeve čovjeka, životinja i biljaka, jednom riječju cijelog našeg planeta. S malo više osjećaja mogli bismo živjeti u zdravijem i čistijem svijetu. U svijetu sa svim svojim nedostacima, ali ne tako lošem stanju. Ljudi danas traže rješenja za poboljšavanje kvaliteta života, bilo što se tiče okoliša, bilo pak materijalnog stanja. Drugim riječima, želja za životom u boljem, mirnijem i čistijem svijetu bez ekonomskih briga postaje sve jača. Ljudi moraju i žele više zarađivati. Potrebe se povećavaju i želja za autom, lijepim odjelom i nakitom ne bi više smjele predstavljati neki problem. Pomislite na čas, ko se od nas nije iznenadio sanjajući otvorenih očiju vlastitu mirniju ekonomsku situaciju? Teret naše odgovornosti i strah od novih obaveza čini nažalost da san ostane samo san. Zar doista ne postoji mogućnost da taj san postane stvarnost bez opasnosti, da se suočimo s nekim avanturama bez opasnosti, da se izgubi radno mjesto? Postoji naime poduzeće koje već od svojih početaka neprestano doprinosi rješenju ovog problema. Poduzeće koje želi surađivati s ljudima i to s ljudima koji su spremni boriti se i zarađivati da bi zajednički udovoljili potrebama, željama i snovima poštivajući bolji i zdraviji kvalitet života za sva bića na našem planetu. Golden Products je osnovao 1970. godine poduzetnik iz Kalifornije Jerry Brasfield. Nakon što je skupio najrazličitije iskustva na području izravnih prodaja, zamislio je sistem prodaje koji najbolje odgovara zahtjevima modernog načina života, pružiti svakome priliku da radom u slobodno vrijeme zaradi toliko da može zadovoljiti male i velike potrebe, a onima koji rade puno radno vrijeme da sasvim izmijene svoj vlastiti život. Ljudi su isti po cijelome svijetu. Usprkos različitom izgledu, različitim jezicima i različitim običajima, ljudi imaju iste želje, iste snove, iste težnje za postizavanjem uspjeha i za poboljšavanje svojih ekonomskih prilika. Ljudi prije svega žele imati iste mogućnosti. Zbog toga je 1973. godine osnovano poduzeće Golden Products u Italiji.
Golden se ne obraća stručnim prodavačima, već činovnicima, domaćicama, učiteljima i radnicima, ljudima svih društvenih slojeva. Što je zapravo poticaj svim tim ljudima i Golden Productsu da uspiju? Ponos. Ponos što se prodaju proizvodi koji odgovaraju osnovnim potrebama, proizvodi koji čuvaju okoliš, a ne zagađuju ga. Ponos što sudjeluju u tržišnom sistemu koji funkcionira i koji sve više prevlada u svijetu. Taj tržišni sistem omogućuje dobru zaradu onima koji stvarno žele raditi. Ponos što se može služiti načelima i filozofijom ponašanja koje se zasniva na potpunoj jednostavnosti i na točno određenim moralnim vrednotama. Golden je za ljude, a ljude za Golden. Govori vam Ruggero Lando, gost u poduzeću Golden Products Italia, koje prodaje proizvode protiv zagađivanja. Te se proizvode preporučuje zbog toga što je zagađivanje jedna od najvećih opasnosti za ljudski život. Već godinama koristim proizvodi Goldena za čišćenja svoga stana. Ti su proizvodi odlični i vrlo efikasni. Kada razgovarate s našim prodavačima, ali i potrošačima koji će vam se telefonski javljati na broj za usluge kupcima, ne zaboravite spomenuti jednu od najvažnijih karakteristika naših proizvoda, a to je sigurnost. To znači da su proizvodi sigurni za one koji ih koriste, ali i za površine na kojima se koriste. Sigurni su i za prirodu, jer se nakon upotrebe lako razgrađuju, pa ne uzrokuju gotovo nikakvih šteta na okolišu. U Italiji, kao ostalom i u drugim zemljama, život je postao udobniji, ali sve nemirniji. Ljudi reagiraju pokazujući sve veće zanimanje za vlastitu osobu. Svi gimnasticiraju, provode dijetu, svi žele biti mršaviji, zdraviji, ljepši. Ja sam glumica i osjećam više od drugih potrebu da se brinem za svoj izgled. Već sam prije nekoliko godina shvatila da je vrlo važno izabrati kvalitetne proizvode koji su napravljeni na osnovu prirodnih sastava. Eto zašto. Kad se radi o osobnoj njezi, ja upotrebljavam uvijek proizvode Goldena, jer znam da se u njih mogu pouzdati. Svaki dan isto. Najprije vježbamo, a zatim smo umorni, ali i srećni. Sretni smo i zbog toga jer znamo da nas čeka lijepi tuš i pjena za kupanje Golden. Idealna za ostanjivanje umora, pa se tako osjećamo vrlo dobro. Iznenađeni. Ma tko je rekao da se samo žene brinu za svoje tijelo, dok muškarci samo malo iza brijanja i onda ajmo. Ne, to su samo stari običaji. Danas su se i muškarci naučili voditi brigu o sebi. Ja sam, na primjer, otkrio da je vaš kolačen Golden idealan za očuvanje svježe, nježne,
i bašunaste kože, jer kada se radi o njezi našeg izgleda, mi se muškarci ne šalimo. Htjeti natjecati se i pobijediti, kakovo uživanje. Iza toga, međutim, stoje velike pripreme, neprekidna potraga za fizičkom i duševnom ravnotežom. Zdrava i dopunska prehrana pomaže mi svakog dana u pronalaženju te ravnoteže. Kako je lijepo za nas baki imati unuke na koje moramo paziti. To nas podnađuje, iako je kad dosta zamorno slediti. Zbog toga moramo biti u formi i na vrijeme predvidjeti slabosti. I djeca, da bi mogla dobro rasti, moraju jesti dobre stvari, a ne one slatkiše koje su tako u modi. Ja djeci dajem Nutrišejk s mlijekom. To je kompletna hrana. Za mene, međutim... A i ti, mama, tata, svi mi jedemo dopunsku hranu Golden. Vi možete ostati zdravi mladenački, a mi bismo vam mogli zadati mnogo jada i muka. Općenito prevladava mišljenje da je za održavanje forme potrebno vježbanje i ispravna hrana. Ja, međutim, nadopunjavam dijetu s proizvodima Golden. Tako sam naime siguran da ću organizmu dati sve što mu je potrebno. Ne treba biti atletičari da bi se to smoglo shvatiti. Dosta je razboritost. Vidjeli ste proizvode Golden, proizvode za čišćenje, proizvode za osobnu njegu, dopunsku prehranu. Te tri vrsti proizvoda predstavljaju zajedno solidne temelje, osnovu sistema prodaje Golden Productsa. Svi Goldenovi proizvodi su za svakodnevnu upotrebu. Njihova je kvaliteta zajamčena 100% što se tiče djelotvornosti, ekonomičnosti i nadasve sigurnosti. Upravo je zbog toga Golden osnovao i posebno znanstveno vijeće u kojemu su i poznati svjetski kancerolog i toksikolog dr. Arthur Furst te dr. Kenneth Hirsch, dr. Fred Hooper i dr. John Miller.